Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče. Gospođo Sobol, slušajući argumente Domoljubne koalicije, oni se otprilike svode na to: SDP ima pravo, ovaj kojeg ste nam predložili se ne sviđa, neki drugi nam se možda svidi. To me neodoljivo podsjeća na situaciju iz svibnja 1991. kada je došao na red Stipu Mesić da bude predsjednik predsjedništva Jugoslavije i onda su ovi rekli: nama se Stipe Mesić ne sviđa, ali iz Hrvatske može biti neko drugi. Prema tome, to je politička škola Bore Jovića, princip je isti, a sve su ostalo nijanse.